Jedan od načina da to probamo pokrenuti i pomaknuti je upravo razvoj turizma na seljačkim gospodarstvima, jer županija za to ima iznimno dobre preduvjete. Znajući da neke zemlje u našem susjedstvu na ovom polju bilježe iznimno dobre rezultate, imaju jako mnogo registriranih domaćinstava koji se bave sa ovakvim vidom turizma, recimo Austrija, Italija, gdje je red veličine registriranih preko 40.000, gdje je njihova popunjenost preko 15 tjedana kompletna godišnje i gdje su prihodi vrlo veliki. Smatramo da mi to isto tako, posebno ovdje u Ličko-senjskoj županiji, možemo ponuditi. Blizina velikih centara, Zagreb, Zadar, Split, Rijeka, sve skupo udaljeno možda na sat i pol, dakle jedan centralni položaj u Republici. Ljepota prirode, imamo 3 nacionalna parka i park prirode, imamo more u blizini i ono što valja posebno istaknuti, planirani buduća izgradnja jednog planinskog centra turizma Sveto Brdo, gdje se misli da bismo negdje preko 150.000 mogli ostvarivati već u početku noćenja. Su sve jedni odlični preduvjeti za razvoj turizma na seljačkim gospodarstvima. Nažalost, u ovom trenutku, kao što je gospođa Rajković rekla, nemamo registrirano niti jedno takvo seljačko turističko gospodarstvo. Međutim, veseli da evo 3 zahtjeva su podnesena, pa sve mislimo, ako to krene sa nekolicinom, da će se lančano pokrenuti i da ćemo onda poput Istre, gdje ih je, čini mi se, preko 80 registrirano, da će u nekoj bliskoj budućnosti Ličko-senjska županija može se pohvaliti sa većim brojem ovakvih seljačkih turističkih gospodarstva.